U organizaciji Automoto kluba Široki Brijeg i Automoto saveza Bosne i Hercegovine održano je županijsko natjecanje učenika osnovnih škola pod nazivom Sigurno u prometu. A učenici su svjesni da u prometu treba biti oprezan. Ovo je natjecanje iz tehničke kulture gdje ćemo mi raditi teoretski dio, to je prometni znakovi, značenje prometnih znakova i vožnja bicikla, prilaženje prepreka. U prometu naravno trebamo biti oprezni zato što imamo puno neopreznih vozača i trebamo poštovati prometne znakove i sva pravila. Pa mislim da bi trebalo biti dobro. Trebalo biti dobro i nadam se da će biti dobro. Natjecanje na razini županije Zapadno-Hercegovačke se sastoji od teorijskog i praktičnog dijela. Ovo natjecanje se sastoji iz pismenog dijela i iz usmenog dijela i što je jako zahtjevno, kako pismeni dio, tako i ovaj praktični dio. Nagradit će se najbolji muški pojedinac, najbolji ženski pojedinac, tako isto i kao škola, i prva dva mjesta sudjeluju na međužupanijskom natjecanju koje će se organizirati u naredno vremenu. Evo danas je druga osnovna škola domaćin županijskog natjecanja Sigurnost u prometu zajedno s Automoto savezom Široki Brijeg i također vidite s Automotom saveza u Bosni i Hercegovini. Danas ovdje imamo 12 škola s područja naše županije koje sudjeluju u ovome natjecanju. Danas su vremena takva da moramo biti svjesni, dijete kada prohoda odmah sudjeluje u promet. Toga smo svi svjedoci. I sigurnost u prometu, znači o toj temi nikada ne možemo prestati govoriti jer je jako ozbiljna, jako bitna kako za pješake, vozače bicikla, motora, automobila i tako dalje. A posebno kad pričamo o školama, o djeci koja su svakodnevno izložena i svakodnevno sudjeluju u prometu. Znači u 12 škola po šestero učenika predstavlja znači svaku školu, tu su i njihovi nastavnici, njihovi mentori, obično su to nastavnici tu tehničke kulture koji vode prometne sekcije u našim školama. Znači ja sam već 15 godina ovo natjecanju, odnosno organizaciji koje Automoto klub Mostar organizira, evo već 25 godina, a Automoto klub Široki Brijeg je 15 godina od snutka i oni su svakogodišnje organizirani u ovo natjecanje, a i bez natjecanja po potrebama organiziraju Sigurno u prometu za djecu osnovnih škola gdje rade i teoretski i praktični dio, a u suradnji sa MUP-om županije, odnosno grada Široki Brijeg, organizira sa djecom Sigurno u prometu, znači kod zaustavljanja vozila u prometu, kao i dijeljenje promotivnih letaka gdje bi djeca što više bila sutra sposobnija za sudjelovanje u prometu, kako u području grada Širokog Brijega, tako i dalje. Znači, organizirano je u dva dijela. Prvi dio je teoretski dio gdje djeca rade teoretski dio vezano za promet. Znači, to je slično kod polaganja vozačkih ispita gdje imamo teoretski i praktični dio. Tako i ovdje. Znači, djeca rade teoretski dio, odnosno poznavanje znakova u prometu kao i ponašanja u prometu. A praktični dio je vožnja na biciklu koja se odvija na poligonu koji je točno preciziran i označen od Automoto saveza koji se boduje kao jedan tako i drugi dio i konačno dobijemo konačnog pobjednika, odnosno učenika, a tako i školu koja je najbolja u ovom natjecanju i nakon ovog natjecanja se ide na državno takmičenje, a ovaj pobjednik će predstavljati našu županiju u budućem daljem takmičenju. Znači ovo je uzrast gdje djeca najbolje uče kako promet, tako i ostale stvari. Znači učenjem danas u ovom takmičenju oni će sutra biti što osposobljeniji i bolji u budućem prometu. Znači upoznaće se točno što znači onaj prometni znak koji vidi sutra u prometu, tako i sada on već se priprema za to sudjelovanje u prometu. Tako i praktični dio, odnosno ovo biciklo, predstavlja buduće vozilo. Točno zna gdje, šta, kako se ponašati u datom trenutku. Savez tokom cijele godine obavlja razne prometno-preventivne edukativne aktivnosti, a ova aktivnost nam je najznačajnija, najobimnija, upravo zbog te osjetljivosti rada s djecom. Pa evo vidjet ćete, kroz ovo natjecanje im pokušavamo ih učiniti što sigurnijim sudionicima u prometu, znači kroz nešto što je njima blisko, vještine upravljanja biciklom, pokušavamo im doprinijeti značaju evo svega ovoga. S kojim se problemima danas djeca najčešće susreću evo na cesti, na prometnici?
pa možda čak i nepoznavanje nekih prometnih pravila. Pa evo sad ćemo kroz teorijski dio natjecanja, znači samo natjecanje se sastoji iz dva dijela, teorijskog i praktičnog. U teorijskom ćemo im predočiti neka prometna pravila, oni će polagati testove kao pravi vozači i tu ćemo vidjeti koliko su im bliska prometna pravila. Testovi su njima prilagođeni naravno, a u praktičnom dijelu ćemo provjeravati njihovu vještinu upravljanja biciklom, znači ravnotežu, vožnja u kružnom toku. Znači, danas evo ovdje u organizaciji Automoto Saveza i Automoto Kluba Široki Brijeg održava 26. međužupanijsko natjecanje za područje Zapadno-Hercegovačke županije. Na ovom natjecanju je prijavljeno 12 ekipa, znači u svakoj ekipi je 4 djece, 2 dječaka i 2 djevojčice. Dvije najbolje školske ekipe idu na međužupanijsko natjecanje koje će se održati 24.5. u Čapljini. Prakticirali smo održavati i državno natjecanje u suradnji sa Automoto Savezom Republike Srpske, ali ove godine smo iskreno malo zakasnili u organizaciji, ali nadam se da ćemo sljedeće godine uspjeti. Teoretski dio vrlo je sličan onomu na polaganju vozačkog ispita, pa učenicima može pomoći i kad za nekoliko godina budu polagali vozački ispit. Može pomoći puno u polaganju zato što za par godina, 5-6 godina će djeca ići na polaganje vozačkog ispita, a već imaju priručnike za testove, da znadu kako su znakovi na prometu, kako su sudjelovanje u vožnji, u biciklu, tako motora, tako i veliki auta, znači promet. Naravno, ovaj pismeni dio nimalo nije lakši od onoga pismenog dijela kada polažemo vozački ispit. A znači ovdje su djeca uzrast od 10 do 12 godina, pa eto sve vam je jasno u kojoj mjeri to i kako i na koji se način radi. Znači vjerovali ili ne, to im puno i puno može pomoći. Sa sigurnošću tvrdim da ovo je sasvim blizu onom polaganju vozačkih ispita klasičnih. Znači ovdje 80% minimalno prometnih znakova je onih budući koje će oni koristiti kod polaganju teoretskog dijela polaganja vozačkog ispita, a biciklo mijenja vozilo, znači sve se svodi na skoro pa isti dio programa. Vidite šta, dosta sličan, iskreno i ja se ponekad zamislim kad malo pogledam ove testove bili znala potpuniti, ali ipak smo to donekle prilagodili njima, znači neke osnove u vožnje kružnom toku, vožnja s kojom stranom ulice trebaju djeca voziti, treba pješaci hodati, znači ipak je donekle njima prilagođeno. No svi pozivaju na oprez u prometu, pogotovo u blizini škola, pješačkih prijelaza i naseljenih mjesta. Dosta je važno zato što djeca gledaju od odraslih kakav je promet, kako odrasli voze. Znači trebalo bi se malo pripaziti u vožnji i odrasli, gledati pješačke prijelaze, gledati prometne znakove i takve, da bi i odrasli mogli malo usudjelovati više u ovim akcijama i tako nešto. Naravno, svi mi znamo tko sudjeluje u prometu, i pješači i vozači, a posebno kad razgovaramo o ljudima koji upravljaju nekim motornim vozilima, da stvarno posvete pozornost kada su u blizini škola, ne samo u blizini škola, nego općenito kada sudjeluju u prometu. Sa sigurnošću da je to dobro došlo i za odrasle. Evo, malo prije sam napomenuo da mi u suradnji sa MUP-om ZFŽ, odnosno grada Širokog Brijega, organiziramo tu edukaciju učenika, gdje nas se tada već pridruže i odrasli i sugeriraju da je ovo dobro odraditi za mnoge naše kolege, odnosno kolegice, sugrađane, da bi bolje bili evo educirani i ponavljanju onog gradiva kojeg smo nekad možda davno stekli. Znači, evo, nažalost vidimo svakojakih informacija u prometu, nažalost i pogibije i slično. Samim tim je bitno se educirati, ponavljati gradiva. Evo sad imamo i ove nove prometnice, usavršavanje svega u prometu, pa i novih vozila, ali nije samo brzina i, da ne kažem, alkohol i ostalo nepridržavanje u prometu bit današnjice. Bit je da ponavljam ono što smo naučili da bi što manje bilo tih smrtnih, odnosno drugih nezgodnih situacija. Znači, naravno da bi trebali pozvati na odgovornost i roditelje da djeci što više pretoče značaj ponašanja u prometu i naravno vozače da pripaze i na pješake i na djecu, jer djeca su zaigrana. Bez obzira koliko se oni upoznaju sa svim, to su ipak djeca zaigrana, znači pripaziti, pozvati i na odgovornost i na što veću pažnju. Cilj natjecanja je zainteresirati djecu za oblast cestovnog prometa, te njihovo osposobljavanje kroz van nastavne aktivnosti upoznavanju prometnih pravila, a ujedno kroz vještinu upravljanja biciklom učiniti djecu sigurnim sudionicima u prometu.